Zlatko Markovinović, posthumno, 1965. do 2020. Profesor i diplomirani matematičar smjera informatike koji je od osnovne škole znao da je matematika, a kasnije informatika, njegov poziv. Nakon pedagoške naobrazbe kao profesor informatike u gimnaziji Matija Mesić u potpunosti se posvetio radu s učenicima, dodatno s nadarenim učenicima koji su uz njegovo mentorstvo razvijali izuzetne sposobnosti i postizali vrhunske rezultate i uspjehe u informatici, programiranju i u smotri softverskih radova, te bili nagrađivani na državnim i međudržavnim natjecanjima i olimpijadama, te pronosili ime gimnazije kao brenda iz ovog područja. Stručno se usavršavao, sudjelovao je na brojnim stručnim skupovima, seminarima i radionicama, međunarodnim simpozijima, bio mentor pripravnicima i maturantima, predavač na savjetovanjima, stručnim vijećima i natjecanjima, pokrenuo je i provodio više inicijativa i projekata na dobrobit učenika, mladih i škole. Živio je zvanje profesora, duboko predan svom pozivu, s puno strasti ispunjavao je učionicu i stvarao neizbrisivu vezu sa svakim učenikom. Ravnateljsku dužnost preuzeo je krajem 2017. godine, kada s izuzetnom strasti gimnazijska vrata otvara svima koji su bili zainteresirani za njezin rad, te se još više stavlja svima na raspolaganje. Omiljen među kolegama i učenicima, uvijek nasmijan, raspoložen, vedrog i otvorenog duha, spreman na suradnju, do posljednjih je trenutaka bio sve prisutan na školskim hodnicima. Gimnazija mu je bila i ostala na prvom mjestu, te će u njezinoj povijesti zadržati značajno mjesto. Iskazujući najveću sućut i poštovanje za stručan i profesionalan rad, nesebično zalaganje, potporu i razumijevanje za svakog učenika, te izniman doprinos u promociji školskih aktivnosti i podizanju ugleda profesorskog zvanja, kojim ostavlja neizbrisiv trag u povijesti gimnazije, na ponos grada i građana Slavonskog Broda, dodjeljuje se javno priznanje i nagrada Grb grada Slavonskog Broda.